Nemce u Dubrovniku održava sedmu godinu za redom, traje 4 dana, a sastoji se od niza panela čiji je cilj razraditi aktualne teme i o njima detaljno raspravljati. S vremenom se konferencija mijenjala, usporedno s time mijenjale su se i teme, pojašnjava predstavnik tvrtke koja organizira ovaj događaj. Evo, upravo u tijeku panela o sportskim pravima, kada smo imali prvi panel 2013. godine, baš ovdje isto u Dubrovniku, tema je bila prelazak sportskih prava sa nacionalnih televizija na pay TV. A danas je tema prelazak sportskih prava sa pay TV-a na velike big tech kompanije kao što su Facebook, Amazon, Google i tako dalje. Tako da evo, to je jedna ovako vrlo zanimljiva promjena koja se može tako slikovito opisati unazad 7 godina. Trenutačno su u svijetu televizije zanimljive platforme na zahtjev poput Netflixa, ali i promjene navika kod gledatelja. Produkcija je zapravo tu kao jedina konstantna koja se zapravo ne mijenja, naravno kao najbitniji faktor zapravo cijele TV industrije. Ono što se mijenja da zapravo ona konstantno raste broj serija koje se produciraju, broj formata koji nastaje, zanimljivih sadržaja i eto, to je to. Na NEM-u svake godine sudjeluju tisuće sudionika, uključujući različite tvrtke i novinare. Osim što stječu nova znanja, imaju priliku i upoznati kolege i razmijeniti iskustva. NEM ima posebno mjesto na tržištu jer okuplja ljude iz ovog dijela svijeta, počinje u Hrvatskoj i širi se. Ima dosta producenata u ovoj regiji, dio njih se želi izložiti globalnom tržištu, a oni koji su već na tom tržištu dolaze ovdje kako bi saznali što se ovdje događa, stoga je ovaj događaj jako važan. Na događaju poput NEM-a sklapaju se novi poslovi, dogovaraju projekti, razmjenjuju ideje. NEM je organiziran tako da svim posjetiteljima omogući dovoljno vremena da steknu nova poznanstva, porazgovaraju sa stručnjacima i s njima se zbliže. U Dubrovnik su na konferenciju stigle i velike glumačke zvijezde. Prva je Alan Cumming koji je došao promovirati svoju novu seriju Instinct zajedno sa CBS-om. Druge dvije velike zvijezde su Gabrielle Union i Jessica Alba za seriju LA Finest, jednog od najvećeg sponzora ovogodišnjeg NEM-a, Sony Pictures Television. New Europe Market konferencija traje do četvrtka 13. lipnja, kada je na rasporedu zanimljiv panel s temom Vrijeme da razmišljamo lokalno, a djelujemo globalno.